Na plenarnoj sjednici parlamenta raspravljalo se o izvješću o napretku Srbije za 2015. godinu izvjestitelja Davida McAllistera. Želim čestitati gospodinu McAllisteru na izvanrednom izvješću koje je obuhvatilo sve ono o čemu smo razgovarali kroz ovih par godina, ali i puno amandmana koje smo dali, posebno mi iz Hrvatske. Amandmani naših zastupnika usvojeni su tijekom glasovanja na Odboru za vanjske poslove. Puno se ponavlja istih detalja iz prošlih izvješća, što znači da je duga lista poslova koje Srbija još mora napraviti. U svakom slučaju, ono na što bih stavila akcent, to je usklađivanje vanjske politike Srbije s politikom Europske unije. Posebnu pažnju treba posvetiti odnosu prema Rusiji, ali i Bosni i Hercegovini, s obzirom da premijer Vučić podržava najavljeni referendum u Republici Srpskoj, što je apsolutno neprihvatljivo, zaključila je Šuica. Tu su i prava manjina, posebno hrvatske manjine i njihova participacija u Skupštini Srbije, zatim autonomija Vojvodine i priznavanje njene kulturne različitosti, ali i povrat kulturnih dobara, te sudbina nestalih osoba. Na tome ćemo inzistirati. Izvješće o napretku Srbije za 2015. godinu službeno je usvojeno nakon glasovanja u parlamentu.